dosta je. Dosta je lopovluka, dosta je korupcije, dosta je mraka. Mraka u koji je HDZ zavio Hrvatsku. Ova okupacija, institucija koja traje već godinama, samo je kulminirala sa Turudićem. Sa čovjekom koji je očito patološki nesposoban izgovoriti istinu. Jučer smo ga opet gledali kako laže. Kako negira stvari koje su se dogodile. I HDZ-u i njegovim satelitima to je i dalje nebitno. Zašto? Jer je on njihov čovjek. On je njihov dečko određen HDZ-om. On je osoba za koju su sigurni da će ostvariti sve ono što je HDZ-u potrebno. A to je, s jedne strane, proganjati one koji govore istinu, a s druge strane, u ladicama držati predmete koji bi trebali Hrvatsku osloboditi korupcije. Ovo je kulminacija procesa kojeg smo vidjeli u aferi Mreža. Kad su našim, vašim novcem kupovali naklonost nekih medija. Ali srećom, u Hrvatskoj ne možete kupiti sve. Ne možete kupiti građane, ne možete kupiti one medije kojima je do slobode još uvijek stalo. Pa su onda nakon toga predložili Lex AP, da bi onima koje ne mogu kupiti začepili usta. I onda za kraj dolazi Turudić. On koji bi to trebao provesti u praksi. I zato građane zovemo da sutra dođu ovdje na Markov trg i da tome kažu dosta je. Sutra će Markov trg postati mjesto otpora, ali i još nešto više od toga. Sutra će Markov trg postati mjesto borbe za slobodu. Jer ovi izbori koji će biti pred nama, kao što je jedan čovjek nedavno rekao, nažalost, više nisu izbori u demokraciji, nego su postali izbori za demokraciju. I mi se sutra borimo za demokratsku Hrvatsku, mi se sutra borimo za bolju Hrvatsku i mi se sutra borimo za to da ovoj Hrvatskoj, našoj zemlji vratimo budućnost. I zato pozivam sve građane, sve Zagrepčanke i Zagrepčane, ali i iz drugih krajeva, tko god može, nek dođe na Markov trg i zajedno s nama kaže dosta je, idemo odmah na izbore.